Nakon jednomjesečne stanke, vozači Creato Racing MX tima ponovno su se okupili na jednoj utrci prvenstva Hrvatske. Bila je to deveta utrka sezone koja je 2. srpnja održana na stazi Draga u Rakovom Potoku. Nažalost, tim ponovno nije bio u punom sastavu jer je jedini predstavnik u klasi MX Open Mate Jaroš van pogona zbog teškog prijeloma bedrene kosti kojeg je zaradio na utrci Europskog prvenstva u Sloveniji. Seniorski tim predstavljali su Nikola Hranić i Vinko Evačić u klasi MX2, dok je juniorski tim bio kompletan. Spremni za skupljanje bodova bili su Matija Šterpin i Antonio Blažeković u klasi MX65, te Kristijan Jakopec u klasi MX85, koji se polako vraća u formu nakon dugačke pauze zbog prijeloma ruke ranije ove sezone. Trku dana vozili su juniori u klasi MX65, pa su od crno-zelenih prvi u akciju morali Matija Šterpin i Antonio Blažeković na KTM-ovim motociklima s brojevima 197 i 16. Antonio je ovoga puta bolje startao, ali Matija, vodeći vozač prvenstva, stvari je brzo postavio na svoje mjesto i odjurio do još jedne sigurne pobjede. Odličan start, ali pogriješio sam, nisam zatvorio u jednom zavoju. Prvu vožnju sam završio, pa startao sam dobro. Treći i u prvom zavoju sam ga prostigao i došao na prvo mjesto i završio na prvom mjestu. Tom pobjedom Matija je došao još korak bliže obrani naslova prvaka, a Antonio, najveći ljubitelj ove staze od svih predstavnika Creato Racing tima, osvojio je 4. mjesto. Staza je na treningu bila blatna, sad je dobra i jako je vruće za kuhat. Kakva je plan za 2. vožnju? Hoćeš li startati s iste pozicije? Pa najvjerovatnije da hoću startati s iste pozicije kako trener bude neko. Hvala ti. Matija i Antonio požurili su na hlađenje i razrađivali taktiku za 2. vožnju, a sljedeći je na stazu izašao Kristijan Jakopec. Naš povratnik nakon ozljede još uvijek oprezno pristupa utrkama jer se nije posve vratio u natjecateljsku formu. U prvoj vožnji osvojio je 4. mjesto. Kiki, teška utrka danas, loš start relativno. Relativno, da, loš start. Nisam dobro krenuo, još je bila gužva u prvom zavoju, nisam se dobro našao i svi su otišli naprijed i nisam mogao doći blizu njih. Bilo je čak i padova. Da, pao sam jednom u zavoju. S jednim kotačem sam ušao u špuru, s drugim nisam i pao sam i to me koštalo poziciju. Vidjela sam da si stvarno se borio, ali onda se ponovo skoro dogodio pad pred kraj. Malo si forsirao, vjerojatno si bio već bez snage. Dao sam sve više i više od sebe. Prvo sam me sustić. Desila se greška i nisam uspio. Biće sigurno bolje u 2. vožnji, sretno. Da, hvala, nadam se da će biti bolje. Nikola Hranić na KTM-u 125 sa startnim brojem 350 i Vinko Evačić na Yamahi 250 sa startnim brojem 81 branili su boje Creato Racing MX tima u utrci seniorskih klasa. Za Vinka ova je utrka došla u prilično nezgodnom terminu, samo 2 dana prije prijemnog ispita za kineziološki fakultet i to je ostavilo traga. Kada je vidjela da Vinko na motoru nije niti opušten, niti siguran u sebe, voditeljica tima odlučila ga je povući sa staze kako se ne bi dogodio kakav pad ili ozljeda. Vinko, evo utrka danas je malo ranije završila za tebe. Pa današnji dan, ne znam kako bi opisao nikada, nisam se tak nikad osjećao. Jednostavno ne ide, nisam sabran, nisam koncentriran. Pokušao sam, ali jednostavno vidim da danas nije taj dan i da šefica i moji roditelji signalizirali su mi da izađem van sa staze jer ustanovili smo da je to ipak najbolje da za mene da završim jer ovakav onak rezultat ne bi bil najbolji, pa čemu riskirati ako se ne bi ništa promijenilo.
Nikola je u Rakovom Potoku junački startao i prvih nekoliko krugova držao prvu poziciju u svojoj klasi i ukupno treću poziciju u utrci klasa MX2 i Open. Nikola, teška utrka i jedan veliki pad. Da, imao sam odličan start. Znači, startao sam prvi u svojoj klasi, prešao sam ih nekoliko. Treći sam bil od svih, znači MX Open, MX2. Vodio sam koliko, 10 minuta, možda manje. Onda sam imao jedan malo teži pad, pal sam dole niz jarak, blato je bilo i motora na mene opal. Nekako sam se izvukao, kočnica mi nije radila, morao sam je malo zaštemati. I zadnji krug sam uspio doći do druge pozicije i kada vidim, super. Bravo i sretno u drugoj. Hvala. Pulski torpedo Matija Šterpin u drugoj je vožnji klase MX65 pokazao da je lošiji start u prvoj bio samo slučajnost. Poveo je utrku od prvog zavoja i stigao do još jedne dvostruke pobjede u prvenstvu Hrvatske. Matija, odličan start u drugoj vožnji. U drugoj vožnji odličan start, od starta sam prvi i nakon toga sam odmah skočio jedan skok i prije nisam skakao i zadovoljan sam. Kakva je bila vožnja, je li bilo teško i vruće danas? U drugoj vožnji nije mi isto bilo teško jer je promjena temperature i bilo je dobro. I evo, ti si za danas gotov, možeš uživati, a sada tvoji momčarski kolege moraju na starteve, a ti na zasluženi odmor, bravo. Da, ja sam sad završio s oba dvije vožnje i sad mogu gledati moje timske kolege. A gledao ih je iz perspektive vodećeg vozača prvenstva Hrvatske s 35 bodova prednosti pred drugoplasiranim, a još ga samo dvije vožnje dijele od treće uzastopne titule i osvajanja zlatne kacige. Tko mu ne bi želio biti u koži? Antonio Blažeković i u drugoj je vožnji bio četvrti, a on i Matija sudjelovali su u jednoj ne baš lijepoj situaciji u kojoj srećom nije bilo težih posljedica. Toni, kako je bila druga vožnja? Pa druga vožnja je bila dobra, malo iskopana staza, jednom sam pao, ali sam uspio stići vozača i moje četvrto mjesto. Dogodio se jedan pad u vašoj klasi, izašli su i doktori na stazu i bila je nekakva gužva, što je bilo? Pa bila je gužva, jedan dječak koji je tek krenuo voziti motokros, išao je na skok i skrenuo je, a ja sam tamo bio u zraku i na njega sam skočio i onda je hitno došlo. Bio je jedan pad kolege iz naše klase, ja sam naletio, ali sam uspio nekako stati, pa dao sam ja samo jedni pao. Kakva je bila staza danas? Vidim u drugoj vožnji bilo teže, ali ti si rekao da ti se ova staza zapravo sviđa. Ova staza mi je dobra, možda bi čak bolje imao sreće da je bilo blato, ali neka nema veze, staza mi je super. Jesi li pratio druge vožnje tvojih kolega danas? Pa jesam, gledao sam Nikolu, gledao sam Vinka, Kiki je danas bio jako dobar, odvozio je na četvrto mjesto, ali svaka im čast. Hvala ti i vidimo se nakon ljetnog praznika. Vidimo se. Druga vožnja klase MX85 za Kristijana je bila dosta slična prvoj, osim što je mnogo bolje startao. Držao se na trećem mjestu, ali prilikom obilaženja jednog zaostalog vozača dogodio mu se pad i na kraju je bio četvrti. Njemu će ljetna stanka odlično doći kako bi uhvatio formu za jesenske utrke. Posljednja utrka dana bila je druga vožnja za seniorske klase MX2 i Open. Vinko Evačić ponovno je spremno stao na startnu rampu, no timska je odluka ipak bila da ne vozi cijelu utrku. Evo, preko sutra te čeka jedan veliki posao, znači imaš prijemni za fakultet, mi ti svi želimo da onako daš sve od sebe, poštedili smo te danas ovako u timu i nadamo se da će to sve biti okej, pa da ćemo u svojim redovima imati jednog profesora kineziologije. Pa da, utorak je taj dan, puno sam se spremao za to i puno mi znači taj dan, nadam se dobrom rezultatu da ću upasti u taj krug koji sam si zacrtali. Želim bih se tim putem zahvaliti Alenu Maroševiću s kojim sam puno radil i koji me pripremao za to i stvarno svaka mu čast. Nikola Hranić pobrinuo se da Creator Racing MX Team bude itekako praćen i primjetan u seniorskoj utrci. Još jedan izvanredan start, a onda je pokazao kako se velikim srcem može nadoknaditi manjak snage motora. Na svom KTM-u od 125 kubika, koji se u timu od milja naziva kosilicom zbog prepoznatljivog zvuka,
Nikola se cijelu utrku hrabro borio i odlično nosio s vozačima klase Open. Na kraju je osvojio drugo mjesto u svojoj klasi MX2, no imao je mnogo razloga za zadovoljstvo. Nikola, odličan start, evo to je ono što je obilježilo ovu drugu vožnju. Da, opet sam imao odličan start, drugo vožnju, prva pozicija u svojoj klasi, treća pozicija od svih MX Open, MX2. Držao sam koliko sam mogao, Crnković mi dostigao, prestigao me, držao sam koliko sam imao snage, ali snaga je ponestalo, sve svemu dobro. Vidim motori u Park Fermeu, a to znači samo jedno, da si ponovo na postolju. Motor Park Ferme, postolje. Kakva je bila staza danas, kada ovako rezimiraš cijeli dan? Pa kad rezimiram cijeli dan, znači, s obzirom da padla kiša, trening malo blatnja, prva utrka idealna, druga utrka malo tvrdo, bilo malo se prašio, ali idealno, sve to motokros. Pokazao si danas svojim konkurentima da mogu očekivati jako velike stvari od tebe u budućnosti i da i čak i sa 125 motorom možeš konkurirati i puno jačim motorima. Da, pokazao sam da se može konkurirati sa 125 motorom, znači nije bitan motor, nije bitan kako bi kaže, bitan je vozač, bitan je onaj ko radi, znači moraš uložiti sve u sebe, sve, kako da ne znam, sve, sav svoj trud trebaš uložiti u to da je bil dobar. To ste vidjeli danas, 125 ide. Makar sam ja tati tvrdil da 125 ne ide nikam, ali naporni treninzi, snaga, kondicija, nabijanje, vidi se da ide. Bravo Nikola i čestitam. Hvala. Do kraja sezone ostala je još jedna utrka prvenstva Hrvatske u motokrosu, 17. rujna u Zaboku. Timski i juniori i seniori nalaze se na drugom mjestu u ukupnom poretku, a šteta je da su ozljede spriječile i jedne i druge da se ravnopravno bore za timske titule do posljednje vožnje. Biće još utrka, bit će ova sezona, bit će još puno sezona i vi ćete sigurno dati sve od sebe i vratit će se nekada to. Ako ne u ovim okolnostima nekako drugačije, ali dat ćete sigurno svoj maksimum, kako god ćete to moći. Pa ja vjerujem, tu u našem timu ima dečki koji čeka sjajna budućnost kad se tiče motokrosa i njihov put je, ja mislim, otvoren i širom, imaju dobre roditelje koji im omogućuju to, imaju dobar tim, imaju dobru šeficu s kojim ja vjerujem da ne bi trebalo biti problema i dečki ako budu imali pod navodnicima sreće, ako ne bude bilo povreda, ako budu radili, ako budu trenirali, ako se budu trudili, mislim da pred njima ne bi trebalo biti nikakva pripreka koju oni ne bi mogli preći. Vinko, hvala ti i sretno za dva dana. Hvala je vama. Za vozače Creator Racinga ljeto će biti šaroliko. Vinko upisuje fakultet, Matej se oporavlja od ozljede, Nikola, Kristijan i Antonio mogu malo odmarati i puno trenirati, a naš Matija ima važne nastupe na europskoj motocross sceni. Prvo će 9. srpnja nastupiti u Mađarskoj na posljednjoj utrci sezone prvenstva Europe za jugoistočnu zonu, gdje ima priliku prvi put u karijeri postati prvak svoje zone. A 23. srpnja očekuje ga i veliko finale europskog prvenstva u češkom Loketu, gdje će se dokazivati protiv najboljih vozača njegovog uzrasta iz cijele Europe. Želimo mu sreću i jedva čekamo novo okupljanje cijelog tima u drugom dijelu sezone.